Drage Hrvatice i Hrvati u Hrvatskoj, Bosni i Hercegovini i diljem svijeta, dragi hrvatski državljani, dragi prijatelji. Danas objavljujem svoju kandidaturu za predsjednicu Republike. Oko ponovnoj kandidaturi za tu časnu i odgovornu dužnost objavljujem u želji da nastavimo put zajedništva i bolje Hrvatske. Izražavam zahvalnost svim hrvatskim ljudima koji su mi davali i daju potporu i koji vjeruju u mene. Zahvaljujem Hrvatskoj demokratskoj zajednici, njenom vodstvu na čelu s predsjednikom Andrejem Plenkovićem i svakoj članici i članu bez čijeg neumornog rada ja danas ne bih niti bila predsjednicom. Zato sam s vama spremna zajedno graditi optimističnu, samouvjerenu, uključivu i ponosnu Hrvatsku. Hrvatsku koja vjeruje u sebe, koja stvara bolju budućnost. I ne samo to, tog stanja, razloga odlaska ljudi, te sam dala vrlo konkretna rješenja za taj naš gorući problem. Riječ je o opstanku hrvatskog naroda i hrvatske države. Imali smo stoljećima snage opstati na našem domovinskom tlu, obraniti se od velikosrpske agresije, a sada moramo iznaći snage i razboritosti, obnoviti vitalnost naše nacije. Uz pomoć svog vijeća za gospodarska pitanja dala sam ozbiljne gospodarske preporuke čije se ostvarenje prije nekoliko godina činilo nemoguće. Danas se većina od njih ostvaruje. Gospodarstvo mora prodisati punim plućima. Ekonomske politike koje ću promovirati bit će usmjerene na oslobađanje kreativnih snaga i potencijala koje imamo i možemo aktivirati za brži razvoj našeg gospodarstva. Tražit ću donošenje mjera za jačanje naše investicijske konkurentnosti i potpore izvoznicima.